Iza nas je najtoplije ljeto na sjevernoj polutke od kada je mjerenje. Posljednja tri mjeseca obarali su se temperaturni rekordi. Posljedice klimatskih promjena, upozoravaju stručnjaci, bit će još izraženije, ali s njima ćemo morati naučiti živjeti. Lucija Ptičar. Summer killer. Oluja praćena grmljavinom sinoć je pogodila Dalmaciju. Udari vjetra dosezali su gotovo 80 km na sat. Pješčana oluja pogodila je gornje Sitno kraj Splita, dok se temperatura u Šibeniku sinoć spustila s 30 na 17 stupnjeva. U Rijeci danas druga priča. Iako nešto svježije, i dalje se uživa u moru na 26 stupnjeva. Nešto preko 30 stupnjeva je bilo, ja mislim, možda skoro 30 dana. I to je teško za izdržati starijim ljudima. Ali tješi me to što sam negdje pročitao da će ovo biti ipak, da je to bilo odlično ljeto jer da sljedeće će biti još toplije. More uvijek je isto, samo što je ove godine malo toplije, ali i ovo ljeto malo isto tako toplije, ali u svom samu bolje malo da je toplije nego da je hladnije. Sjeverna hemisfera izlazi iz najtoplijeg ljeta od početka mjerenja temperatura, tvrdi to služba Europske komisije za klimatske promjene. Globalno zagrijavanje nastavlja se intenzivirati. Dobra je vijest da za sljedeću, odnosno za kraj ove godine i za sljedeću je prognozirana La Niña, što znači da će vjerojatno temperature biti malo niže. Još uvijek ćemo imati onaj trend porasta, ali će ova međugodišnja promjena malo sniziti temperaturu. Na moru temperatura zadnji put pala ispod 20 stupnjeva sredinom lipnja, dok se na kopnu zadnja tri mjeseca nije spavalo. Zabilježeno je čak 30 toplotnih noći u Zagrebu, zbog čega se klime nisu gasile. Rekord po potrošnji ovog ljeta pao je 43 dana ranije nego lani. Mjesečni podaci HOPS-a pokazuju kako je u srpnju potrošeno gotovo 8,5% više struje nego lani, a još više u kolovozu, čak 10% više nego u 8. mjesecu 2023. Posljedice klimatskih promjena osjećaju se diljem zemlje. Zbog suše u Slavoniji presušeno je korito rijeke Orljave u Požegi. Poljoprivrednici su zabrinuti zbog promjena. Fale nam minusi, a opet minusi, ako su veliki minusi, ni to nije dobro. Znači, kasno u proljeće dok dođe do minusa, onda nas smrzava se kompletno sve voćke i to je jako teško. Tako da i ova godina i nama je teška, ne malo nego dosta, zato što bez obzira na mjesec koji sijete u proljeću, ako nema dovoljno, kažem vam, vlage u zemlji, neće ni jedno sjeme kako treba niknuti, neće se dalje dobro razvijati. Teško nam je, ali evo, borimo se. Prognoza poljoprivrednicima u narednim tjednima ipak je naklonjena. Idućeg tjedna idemo u prosjek, tu smo oko nekih prosječnih rujanskih temperatura i jedino što očekujemo je bit će više kiše nego je to uobičajeno. No ekstremni događaj povezani s temperaturama kojima smo svjedočili ovog ljeta samo će postati intenzivniji, upozoravaju klimatolozi. Ima i dobra vijest, a to je da nećemo ostati potpuno bez oborina. Jer pa ima područja koja će preći u sušna područja, to je teško spašavati. U Hrvatskoj će biti oborina, ali izgleda da će biti više u jednom dijelu godine, a to znači zimskom, i više u jednom dijelu Hrvatske, a to znači u sjevernom. To znači mi bi se polako morali prilagođavati tom sustavu. No to je samo jedna od nužnih prilagodbi sve ekstremnim klimatskim promjenama.